Prvo, moj komentar je od uvijek da je taj uopće sustav regulacije loš, da ovako regulirano tržište plina nema ni jedna zemlja članica Europske unije osim Hrvatske i da je HERA prije svega trebala donijeti odluku o nabavnoj cijeni plina u srpnju. Da su to napravili u srpnju, ne bi bilo jako malo vremena uopće za građane da odluče između GPZO-a i Međimurje plina, zato što nisu se mogli odlučiti dok nije bila jasna koja je cijena. Nije GPZO mogao ni ponuditi nove ugovore građanima dok nije HERA donijela odluku o nabavnoj cijeni plina. Tako da je jako puno, to su znači 170.000 se kućanstava javilo na GPZO. I u toj situaciji, a negdje su bili slabo čitljivi podaci i bio je veliki broj prijava i nakon onog roka koji smo dali od 23. rujna. Tako da je moguće da su bili podaci vidljivi zapravo Međimurje plinu, koji su onda to iskoristili i poslali akontacijske rate. A građani, ukoliko su potpisali da idu na GPZO, već su dobili uput od GPZO-a da upute prigovor Međimurje plinu. I ono što je najbitnije, za razliku od ovih svih optužbi koje dolaze Međimurje plina, građani mogu u bilo kojem trenutku potpisati za GPZO, mogu i sada ukoliko to žele i niko ih u tome ne može spriječiti. Tako da ako nisu zadovoljni sa Međimurje plinom i dalje mogu potpisati za gradsku plinaru Zagreb opskrbu. Neki tvrde da je Zagrebačka plinara krive podatke slala pod navodnicima svjesno Međimurje plinu, pa su zato akontacijske rate dosta visoke. Mislim, to uopće zvuči suluda optužba, šta bi tu bila motivacija. Osim toga, postoje dvije gradske plinare. Gradska plinara Zagreb je firma koja očitava brojila i nema veze sa gradskom plinarom Zagreb opskrbom. To su dvije gradske odvojene firme, oba dvije su u vlasništvu grada, međutim odvojene su firme.